Studiju pozdravljam Davora Ivu Stiera, potpredsjednika vlade i ministra vanjskih i europskih poslova. Dobrodošli. Dobro večer, lijepi pozdrav. Zbog ranijih izjava o Stepincu odbili ste bilateralni sastanak s ministrom Dačićem. Kako vidite nastavak njegove retorike? Pa vidite, prvo što moramo reći, kardinala Stepinca je 98. godine u Mariji Bistrici proglasio blaženim Ivan Pavao II. Danas sveti Ivan Pavao II. Što će sada Dačić reći? Da je sveti Ivan Pavao II. Proglasio blaženim ratnog zločinca? Šta će Dačić reći? Da je sveti Ivan Pavao II. Fašist? Dakle, vidite, tu posrijed je nešto drugo. Dačića ne zanimaju činjenice, ne zanima to da doista kardinal Stepinac je primjer čovjeka, sveca, koji je se borio za dostojanstvo svakog čovjeka, nego želi nametnuti po onom starom komunističkom šablonu jedne, rekao bih, ponovno nametnuti tu ideju da su Hrvati svi genocidni. To smo već vidjeli. I to je ono što jednostavno se treba odbiti. Međutim, moja poruka je hrvatskim građanima, koji smo već sve to vidjeli, da moraju biti mirni. Mi imamo hrvatsku državu, imamo hrvatsku vladu koja neće pasti na te provokacije. Dačić je tražio susret, bilateralni sastanak već ovog vikenda i naravno da sam odbio takav zahtjev. Jer mi trebamo imati dijalog sa Beogradom i imamo kanal za dijalog, ali očito da Dačić nije taj kanal za dijalog. Dačićeva prva izjava, sada i ovaj nastavak, poklopio se s osnivanjem Jadranske trilaterale, odnosno sastankom koji ste održali u petak s kolegama iz Albanije i Crne Gore, a koji je usmjeren prema jačanju sigurnosti na Jadranu i jugoistoku Europe. Dovodite li i to u vezu? Pa, naša je inicijativa Jadranska trilaterala, to smo jasno naznačili, nije usmjerena protiv bilo koga, nego za jačanje suradnje između Hrvatske, Crne Gore, Albanije. Tri države koje imaju jednu jasnu evropsku, euroatlantsku vokaciju i orijentaciju. Hrvatska i Albanija su već članice NATO-a i Crna Gora će uskoro postati. Mi želimo da Jadran bude jedno područje suradnje, ne jednog geostrateškog nadmetanja, i u tom segmentu želimo surađivati i kroz politički dijalog i u sigurnosnoj dimenziji, ali isto tako i kroz ekonomsku suradnju, kroz suradnju u energetskim projektima, u očuvanju okoliša, očuvanju našega Jadrana. Kad govorite o energetskoj suradnji, najavili ste zahtjev Europskoj komisiji za ponovno uključivanje Jadransko-Jonskog plinovoda među projekte od zajedničkog interesa. Podupire se i gradnja Jadransko-Jonske autoceste. Koliko ti pravci sada dobivaju na važnosti? Dakle, dogovorili smo da ćemo zajednički djelovati i prema Europskoj komisiji da Jadransko-Jonski plinovod ponovno bude na listi prioriteta, pa da se može onda i financirati sa europskim sredstvima. Naravno, podržavamo i Jadransko-Jonsku autocestu. Ima niz drugih projekata, na primjer što se tiče očuvanja okoliša, što bi radili zajedno sa Ujedinjenim narodima. Dakle, nismo imali samo jednu Jadransku trilateralu sa načelnim nekim stavovima o suradnji, nego smo identificirali i konkretne projekte koje želimo razvijati. Kad govorimo o ulasku Crne Gore u NATO, na sastanku o sigurnosti koji će se idućega vikenda održati u Minhenu, američki potpredsjednik Pence bi trebao priopćiti da će SAD ratificirati ugovor o pristupanju Crne Gore. Znači li to da je evropski jugoistok ostao područje interesa SAD-a? SAD je bila predvodnica, ajmo reći, zemlja koja je jako radila na promicanju stabilnosti jugoistoka Europe i možemo vidjeti da i sa novom administracijom, pogotovo je ministar obrane, državni tajnik, ali i zadnje izjave i predsjednika SAD-a su bili u smjeru da žele jačati odnose unutar NATO i naravno to uključuje i stabilnost jugoistoka Europe. Hrvatska kao članica NATO-a sa i ovom Jadranskom trilateralom, sa ovakvom inicijativom jačanje suradnje na jugoistoku Europe pokazuje se kao jedan vjerodostojni saveznik.
kako u kontekstu ulaska Crne Gore, dakle skorog u NATO, gledate na neuobičajeno oštar prekjučerašnji istup ruskog veleposlanika u Hrvatskoj Azimova? Vidite, mi smo članica Europske unije, članica NATO-a. Iz te pozicije naravno da ćemo uvijek braniti naša stajališta, naše interese, ali moramo imati i kanal komunikacije sa Ruskom federacijom. To i činimo. Imali smo političke konzultacije i u Ministarstvu vanjskih poslova. Pripremamo i sastanak sa ministrom Lavrovom. Kada će se održati? Pa daćemo naravno sve informacije. Biće sigurno prilike za kontakte vrlo skoro. Imamo i sigurnosnu konferenciju u Minhenu ovaj vikend. A što se tiče ove godine, mi obilježavamo i 25. obljetnicu uspostava diplomatskih odnosa. Prema tome, radimo i na tom planu, jer je, naravno, Ruska federacija jedan važan akter i na jugoistoku Europe. Ali u toj komunikaciji, naravno, da zastupamo naša stajališta i sa pozicije članice Europske unije i NATO. Gospodine Stier, hvala vam lijepa na gostovanju u Dnevniku. Hvala vama.